pozdrav iz slagalice, vrijeme je za novi tjedni savjet. Ovaj tjedan o kućnoj arhivi, točnije o načinu na koji pohranjujete svoju dokumentaciju i jedan od najčešćih razloga zašto se u njoj vrlo brzo izgubite, odnosno teško dopirate do nekih dokumenata, a još teže ih vraćate na njihova mjesta. Najčešći razlog nepregledne, konfuzne i kaotične kućne arhive je pohranjivanje horizontalno, a to znači najčešće u ladicama. Bez obzira da li su papiri u nekakvim košuljicama ili fasciklima, ako ih položite horizontalno, a to znači u ladicu jedan na drugoga, automatski gubite preglednost i vrlo teško dopirate do svega onoga što nije na samom vrhu, dakle posljednje na vrhu hrpe. Ono što vam ja savjetujem je svakako princip vertikalnosti, dakle koristiti nešto slično ovim klasičnim registratorima u koje onda idu one košuljice ili papire direktno bušene pohranjujete unutra, a ono što je najbolje je da ih možete svakoga dodatno označiti, a to znači uz ovu najlonski džepić dobivate uvijek adekvatnu papirnatu traku na koju ćete upisati upravo ono što ste unutra pohranili. Dakle, vrlo pregledno, vrlo jednostavno do svakog dokumenta svoje kućne arhive ili radne u krajnjoj liniji možete doći i ono najvažnije, vrlo jednostavno i brzo možete svaki taj dokument vratiti na njegovo mjesto. Dakle, princip vertikalnosti nije slučajan, knjige u knjižnici ne stoje slučajno vertikalno i za dodatnu jednostavnost vađenja i vraćanja postoji i evo ova rupa na svakom registratoru. Prema tome, pojednostavite svoje kućne arhive tako što ćete sve fascikle i registratore vertikalno položiti na odgovarajuću policu i imati uvijek lagan i brz dohvat svakog potrebnog dokumenta. I to je sve za ovaj tjedan. Hvala vam što pratite tjedne savjete. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na ovaj kanal pritiskom na crveni gumb subscribe i vidimo se sljedeći tjedan. Lijepi pozdrav svima iz slagalice.